Počastvovan sam ordenom, ali posebno sa njegovim zvanjem, rekao je mitropolit Hrizostom nakon što mu je predsjednik Odbora za zaštitu prava Srba u Federaciji BiH Đorđe Radanović uručio orden zaštitnika srpske zemlje. Istorija je jedan veliki točak koji se okreće. Nekad je bilo, ovi su prostori nekada bili potpuno zapustili, za vreme ustanaka, pa su se Srbi vratili, obnovili, tako da nikada ne treba isključiti tu dobru stranu istorije, da se crkva i narod obnove kroz jedan istorijski period i zato je uloga crkve da obnavlja svetinje i da pokazuje time putokaz kuda trebaju Srbi da idu. Mitropolit je podsjetio da je još 1996. godine prošlog vijeka pozvao srpski narod, ali i sve druge narode da se vrate na svoja ognjišta, jer nema ništa nehumanije i neravnopravnije nego da neko bude istjeran sa svog vjekovnog ognjišta. To je upravo ono što je mene kao episkopa i kao čovjeka vodilo da se borim i evo do danas dan borim da se upravo obnovi povratak Srba na vjekovna ognjišta, da se Srbi vraćaju, da žive na svojim ognjištem kao što živjeli nekada njihovi djedovi, prađedovi, čukundjedovi i da tu svetu zemlju našu oplemenimo novim vrijednostima, kako duhovnim, tako i materijalnim. Radanović je podsjetio da je mitropolit Hrizostom služeći Bogu, crkvi i narodu obnovio 150 crkava i izgradio 30 novih. Čovjek koji je od Boga dobio zadatak da obnavlja područje crkve tamo gdje je sve bilo spaljeno. 1991. je postao episkop Bihaćko-Petrovački tamo u jednom području gdje je bilo dosta srpskog naroda, ali nije bilo pravoslavnih vjernika jer je komunizam ozbiljno ušao u narod i zabranjivao narod da ide u crkve, a onda je 1996. 1997. godine došao u Petrovac i zatekao sve spaljene crkve. On kao čovjek je predvodio, mogu reći, narod mu je vjerovao, narod je išao za njim i davao donacije. Kao narod imali smo veliku sreću da dobijemo ovakvog čovjeka za mitropolita. Nadam se da nikada nijedan budući vladika više neće biti u takvim iskušenjima i izazovima da mora obnavljati sve crkve kao što je bio mitropolit Hrizostom, zaključio je Radanović.